Dobar dan, naši dragi učenici. Ne vidimo se drugačije nego ovako, ali i ovo je bolje nego ništa. Današnja lekcija logaritamske nejednačine. Čim radimo nejednačine, automatski moramo voditi računa da moramo uključiti logaritamsku funkciju. Tu lekciju ste već odslušali prije, pa ćemo sada samo nacrtati grafike da vidimo kako ona izgleda. Tako, ovo što moramo uvijek voditi računa, znači funkcija y jednako logaritam po bazi a od x, pri čemu a mora biti veće od nule i različito od 1. Naravno, imamo dvije mogućnosti. Prva mogućnost je da nam je a veće od 1, tad nam logaritamska funkcija prolazi ovuda i rastuća je. Druga mogućnost je da nam funkcija, da logaritamska funkcija ima bazu manju od 1, a veću od 0, tada je opadajuća, prolazi kroz 1 i kreće se ovako. Rastuće, opadajuće je vrlo bitno kad rješavamo kvadratne, kad rješavamo nejednačine. Znači, ako nam funkcija raste, onda imamo sljedeće. Logaritam po bazi a od x 1, ako je manje od logaritam po bazi a od x 2, tada slijedi da nam je i x 1 manje od x 2. Ali, ako je funkcija opadajuća, tada se desi sljedeće. Ako je logaritam po bazi a od x 1 manje od logaritam po bazi a od x 2, tada nam je u stvari x1 veće od x2. Ove osobine logaritamskih funkcija koristimo za rješavanje logaritamskih nejednačina. Kako to izgleda, vidjet ćemo na konkretnim primjerima. Krećemo sa prvim primjerom. Logaritam po bazi 3 od x manje je od 3. Rečite jednostavno. Nije jednostavno. Bitno je da vidimo na što moramo obratiti pažnju. Prvo, je li baza logaritma veća od 1? Jeste. Znači da će ovdje da nam znak se zadrži. Ali na koji način? Ovdje nemamo logaritma. Zato moramo koristiti definiciju logaritma. Kako? Pisat ćemo x je manje od 3 na treću. Ali uz ovo imamo još nešto. Uslov pod kojim nam postoji logaritam. A to je kada je podlogaritamska veličina veća od 0. Tako da nam se logaritamska nejednačina uvijek svede na 1, 2 ili 3, znači sistem linearnih ili kvadratnih nejednakosti. Riješimo ovu, x je manje od 27, ovo je već riješeno, x veće od 0. Presjek ove dvije oblasti je 0, 27, znači imamo veće od 0, a manje od 27. Njihov zajednički dio je između 0 i 27. Prema tome, rješenje ove nejednačine je interval od 0 do 27. Krećemo sa drugim zadatkom. Logaritam po bazi 1/4 od x veće od 0. Ponovo ćete reći jednostavno. Pa i nije baš tako. Idemo. Prvo, kakva je baza ovog logaritma? Manja je od 1. To znači da ta logaritamska funkcija odgovara ovoj opadajućoj.
koju imamo ovdje nacrtanu. I šta se onda dešava? Dešava se sljedeće. Da mi ovdje moramo znak nejednakosti okrenuti. Znači, bit će x je manje od 1/4 na 0. Naravno, bilo koji broj stepenova nulom daje 1, prema tome rješenje ove jednačine x manje od 1. Ali nismo još uradili uslov pod kojim logaritam postoji, a to je x veće od 0. Znači, ponovo dvije nejednakosti i treba nam presjek ili zajednička rješenja i prve i druge. Veće od 0, manje od 1. Zajednički dio je interval između 0 i 1. Rješenje je x pripada od 0 do 1. Što ćemo dobiti u trećem zadatku? Nemojte da se brinete, samo ćemo malo da zakomplikujemo. Znači da koristimo malo i pravila. Imamo sljedeće. Logaritam po bazi 4 od x minus 1 manje je od 2. Čemu je razlika? Samo smo dodali malo složeniju podlogaritamsku funkciju. Ali, baza logaritma je 4, veće od 1. Znači da je ovo funkcija koja je rastuća. Zato nam nejednakost početna ide. X minus 1 je manje od 4 na drugu. A uslov je x minus 1 veće od 0. Rješimo i jednu i drugu. Znači, x minus 1 je manje od 16, to znači x je manje od 17. A x minus 1 veće od 0, znači x je veće od 1. Ponovo tražimo zajednička rješenja i za prvu i za drugu nejednakost, znači 1, 17. Veće od 1 je desno, manje od 17 je lijevo. Zajednički dio je interval od 1 do 17. Znači, rješenje nejednačine je od 1 do 17. Četvrti primjer. Logaritam po bazi 3 od x plus logaritam po bazi 3 od x minus 8 veće je od 2. Prvo što moramo obratiti pažnju, imamo plus između dva logaritma, znači da to možemo napisati kao proizvod. Logaritam x što množi x minus 8, veće je od 2. Baza logaritma je 3, veće od 1, znači ponovo imamo rastuću funkciju, znači dobijamo nejednakost x, x minus 8, veće je od 3 na drugu, ali ovdje imamo dva uslova. Imamo uslov x veće od 0 i x minus 8 veće od 0. Tako da ovdje dobijamo sistem od tri nejednakosti. Prva nejednakost je kvadratna. Znači, x na kvadrat minus 8x minus 9 veće od 0. Do sad smo već nekoliko puta vidjeli da se radi o paraboli, znači funkcija data parabolom okrenutom ovako. Ako tražimo rješenja ove nejednakosti, vidjet ćemo da su rješenja x1 i x2, u stvari minus 1 i 9. Ovaj dio je negativan, a ova dva dijela su pozitivna. Znači, prva nejednakost ima rješenja u ova dva
intervala. Druga nejednakost ima veće od nule, a treća x veće od 8. Zajednička rješenja za sve tri nejednakosti su rješenja ove naše nejednakosti. Znači, moramo na našu x osu postaviti sve ove brojeve koje smo dobili, a to su brojevi minus 1, 0, 8 i 9. Prva nejednakost ima rješenje oblast manje od minus 1 i veće od 9. Druga ima vrijednosti veće od 0 i treća ima veće od 8. Dio koji obuhvata zajednička rješenja i za prvu, i za drugu, i za treću je ovaj ovdje dio. To znači da rješenje naše nejednačine je ovaj njihov zajednički dio, pa ćemo ga i napisati. X pripada od 9 do plus beskonačno. Uradimo još jedan primjer, ja mislim da će to biti dovoljno i za ovaj današnji čas. Peti primjer je logaritam po bazi 1/3 od x na kvadrat plus 2x minus 1 manje je od 0. E da vidimo. Sad imamo bazu manju od 1. Čim je baza manja od 1, znači govorimo o opadajućoj funkciji i imamo zahtjev obrtanja znaka. Znači, prva nejednakost x na kvadrat plus 2x minus 1 veće je od 1/3 na 0. Kad ovo riješimo, dobijemo nejednakost x na kvadrat plus 2x minus 2 veće je od 0. Uslov nam daje drugu nejednakost. Uslov je x na kvadrat plus 2x minus 1 veće od 0. Moramo riješiti i prvu i drugu. I jedna i druga su kvadratne i govorimo o parabolama koje su na isti način okrenute. Pošto je c negativno, znači ovaj zadnji slobodni članak je negativan, to znači da imamo kvadratnu funkciju koja sigurno ima dvije nule. Treba ih naći, zna se kako. Ponovo kvadratna jednačina i x1, 2, ovdje bi bilo minus 2 plus minus korijen iz 4 plus 8 kroz 2. Imamo rješenja x1, 2 će biti minus 1 plus minus, ovdje imamo 12, znači 2 korijena iz 3 plus minus korijen iz 3. Sjeća x osu, znači, na dva mjesta. Ovdje je minus 1 minus korijen iz 3, ovdje je minus 1 plus korijen iz 3, ovdje je minus, ovdje i ovdje je plus. Znači, rješenja ove prve su ovaj i ovaj dio. To isto ponovimo za ovu drugu. Znači, ona sigurno sjeća x osu, ali da vidimo u kojim tačkama. To je minus 2 plus minus korijen iz 4 plus 4 kroz 2. Ovdje imamo nule u kojima sjeće minus 1 plus minus korijen iz 2. Znači, ovdje imamo ovaj presjek, ovdje minus, ovdje plus. Ovdje nam je broj minus 1 minus korijen iz 2, a ovdje minus 1 plus korijen iz 2. I ova ima rješenja, ovaj dio i ovaj dio. Prenesimo ova rješenja na zajedničku brojnu osu. Navedimo sad, minus 1 minus korijen iz 3 je najmanji broj. Zatim,
minus 1 minus korijen iz 2, zatim minus 1 plus korijen iz 2 i najveći je minus 1 plus korijen iz 3. Preslikajmo rješenja prve nejednakosti, to je lijevo od minus 1 minus korijen iz 3 i desno od minus 1 plus korijen iz 3. Minus 1 minus korijen iz 2 lijevo i minus 1 plus korijen iz 2 desno. Zajednički dio nam je ovaj ovdje i ovaj ovdje. Tako da možemo da napišemo da ova nejednakost ima rješenje u intervalima od minus beskonačno do minus 1 minus korijen iz 3 unija od minus 1 plus korijen iz 3 do plus beskonačno. S ovim rješenjem smo završili i ovu lekciju.